Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i doznajte koji su to događaji obilježili protekli tjedan. U ponedjeljak je u Hrvatskoj počelo cijepljenje protiv gripe. 9000 doza stiglo je i u Virovitičko-podravsku županiju, a u Županijskom zavodu za javno zdravstvo nadaju se kako će ih ove godine sve potrošiti, što prethodnih godina nije bio slučaj. Cijepljenje se preporuča i besplatno je za sve starije od 65 godina, štićenike domova, trudnice, zdravstvene djelatnike, ljude oboljele od kroničnih i nezaraznih bolesti. U Virovitici se u prostorijama zavoda odvija utorkom i četvrtkom od 8 do 11 sati, a u Slatini srijedom u istom terminu. No svi se zainteresirani mogu cijepiti i kod svojih obiteljskih liječnika. Svake godine Slatinčanin Dragan Černi cijepi se protiv gripe. Brine, kaže, o svome zdravlju, pa je i ove godine u prvom tjednu cijepljenja došao po svoju dozu. Znate da budem siguran, malo sam star već. I malo sam bolestan, imao sam rak pluća, pa onda zbog toga, mislim da zbog pluća najviše. A i svi kažu da je dobro, doktor, ja slušam uvijek struku. Zajedno s cijepljenjem protiv gripe u Zavodu za javno zdravstvo Virovitičko-podravske županije provode i cijepljenja protiv COVID-a i pneumokoka. Odaziv za sada zadovoljavajući. Zato što smatram da to treba radi zdravlja i vidim kad god se cepim da mi pomogne i da mi je bolje. Jedne godine nisam išla i bila sam bolesna. I to je najveći razlog radi toga. Posljednjih 5 godina protiv sezonske gripe cijepi se četverovalentnim inaktivnim cjepivom. Sastoji se od dva podtipa virusa influence A i dva tipa virusa B. Prije bio samo jedan tip B. Dakle, uz cjepivo protiv sezonske gripe, kod nas u zavodima je moguće i pozivamo sve zainteresirane da u istom dolasku se zaštite protiv gripe i ako su zainteresirani i protiv bolesti COVID-19, odnosno protiv invazivne pneumokokne bolesti. Za ovogodišnju sezonu gripe u Hrvatskoj je nabavljeno 450.000 doza cjepiva, dok je u Virovitičko-podravsku županiju pristiglo 9.000. Kao i svih ovih godina do sad, cijepljenje protiv sezonske gripe je namijenjeno za one najosjetljivije dijelove naše populacije. Prvenstveno se to odnosi na starije osobe, starije od 65 godina, jednako kao i one koji imaju neke kronične, nezarazne, kažemo, podliježeće bolesti. Dakle, to su dijabetes mellitus, šećerna bolest, kronična opstruktivna bolest pluća, osobe koje imaju hipertenziju, povišen krvni tlak, one koje boluju od možda nekih malignih bolesti i slično. Ali dodaje Venus trudnicama, štićenicima domova te zdravstvenim djelatnicima koji svojim primjerom daju važnost cijepljenju. Mi možemo cijepiti istodobno protiv dvije vrste bolesti sa dva cijepiva. Cijepimo dakle onda uvijek različite kombinacije gripu i COVID ili gripu i pneumokok ili COVID i pneumokok. Dakle, u dvije nadlaktice, na jednu stranu u jednu ruku jedno cijepivo, u drugu drugo cijepivo. Ako je neko zainteresiran za sva tri cijepiva, onda cijepimo protiv dvije bolesti, ocjenimo koje je prioritet, a onda za dva tjedna naručimo da dođe ponovo i da dobi tu treću dozu, dakle cijepivo protiv treće bolesti. Cijepljenje se u Virovitici u Zavodu za javno zdravstvo odvija utorkom i četvrtkom od 8 do 11 sati, a u Slatini srijedom u istom terminu. No svi zainteresirani mogu se protiv gripe cijepiti i kod svojih obiteljskih liječnika i spriječiti bolest ili olakšati simptome gripe. Virovitica će uskoro dobiti treću osnovnu školu. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih gradu je odobrilo projekt vrijedan gotovo 19 milijuna i 300 tisuća eura, koji će po svom završetku u 25 novoizgrađenih učionica moći primiti oko 700 učenika. Škola će se graditi na prostoru bivše vojarne, nedaleko Virovitičkog veleučilišta,
a u neposrednoj blizini trebao bi se graditi i još jedan dječji vrtić, pa bi taj kompleks u sjeverozapadnom dijelu grada imao isključivo odgojno-obrazovnu namjenu. Više o cijelom projektu donosimo u razgovoru s gradonačelnikom Ivicom Kirinom. Evo, gradonačelniče, u vaše ruke stigla još jedna važna odluka za grad Viroviticu, posebice za one njihove najmlađe stanovnike. O čemu se radi? Pa evo, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih poslalo nam je odluku o financiranje treće osnovne škole. Taj projekt možemo stvarno nazvati treća sreća, jer smo tri puta već radili izmjenu dokumentacije dok nismo napokon dobili suglasnost. Evo, radi se o tome da će se raditi treća osnovna škola sa ciljem da bi se rasterete dvije postojeće matične škole, prije toga svega mislim na matičnu školu Ivano Bilić Mažuranić i matičnu osnovnu školu Vladimir Nazor, kako bi sva djeca mogla imali uvjete za ići u jednosmjensku nastavu. Stoga, evo, osim što će se sada raditi treća osnovna škola sa dvodjelnom dvoranom na prostoru vojarne, to je znači onaj desni dio vojarne kad idemo prema Mađarskoj, uz vrtić koji se sad tamo bude radio, gdje karate dvorana ili bivši restoran koji je vojska koristila, sada će se srušiti one sve zgrade tamo gdje smo imali buvljak, znači prema ulici Fede Rusana i Vlahe Bukovca, i tamo će se raditi treća osnovna škola sa dvodjelnom športskom dvoranom i sa vanjskim pratećim športskim terenima, što je potrebno da bi išlo u nju. Projektirana je za 25 razreda, odnosno za 700 djece. Osim što će se raditi treća osnovna škola koja će imati sve uvjete za jednosmjensku nastavu već pripremljena, oba dvije škole će se pripremiti i Ivana Brlić Mažuranić. Evo sad krećemo, nas je bila ravnateljica na razgovoru vezano sa osnovnom školom Vladimir Nazor koja je prošla energetska obnova. Već sad kad budemo radili energetsku obnovu, u taj dio ćemo odmah napraviti sve ono što je potrebno da bi se mogle odvijati nastavu u jednoj smjeni. Ono što je naš cilj nakon izgradnje treće osnovne škole, a to je da ukinemo područne škole, da sva djeca imaju jednake uvjete u nastavi, će u tri matične osnovne škole, a za one postojeće škole koje će ostati prazne u prigradskim naseljima, njih ćemo pretvarati u dječje vrtiće, s obzirom da nam vrtića non stop manjka, a to je jedna jako lijepa vijest, i bez obzira na brige koje imamo oko financiranja i svega ostalog, s obzirom da je to jako skupi sport, ja to moram reći, jako puno se izdvaja iz gradskog proračuna, ali evo, kad se radi o djeci, jednostavno taj novac vrijedi svaku ono što se kaže cent ili euro sada koji je uložen, tako da ćemo i dalje nastaviti oko tih aktivnosti. Mislim da sada mi stvaramo jednu pretpostavku za ono što se stvara za generacije koje dolaze će imati jednake uvjete kao i djeca u EU što se tiče samih uvjeta nastave, a isto tako i obrazovanja, a i time će biti olakšica velika, olakšica će biti samim roditeljima, jer kroz jednosmjensku nastavu kako roditelji budu na poslu, tako će im djeca biti u školi, to će uveliko svima olakšati svakodnevni život, odnosno na neki način i smanjiti same troškove koje ljudi imaju zbog toga što su morali odlaziti sa posla, tražiti nekoga ko će im djecu pokupiti. To nije problem s ovim većim, ali problem je s onima do petog razreda koji su najranjivija skupina, pa smo plaćali produžene boravke i sve živo kako bi olakšali roditeljima. Ono što je sad važno reći, Virovitica postaje stvarno veliko gradilište, evo, nakon otvaranja radova evo, na glazbenoj školi s koncertnom dvoranom, evo, očekuje se sad uskoro početak radova, odnosno sada rušenja, pa onda radova na novoj zgradi dječjeg vrtića Cvrčak, ide treća osnovna škola, iza toga na tom prostoru malo dalje tamo će se raditi veteranski centar i još niz projekata koje grad priprema. To je samo dokaz kada se kvalitetno ulaže u kadrove, a to prije svega, kažem, govorim u ljude, da se to uveliko isplati. Ono što sam govorio prije 10-15 godina kad smo osnovali razvojnu agenciju koja je na kraju krajeva i pisala i prijavila taj projekt, mi smo znali šta će biti rezultat toga i to se ostvarilo. Znači, apsolutno financiramo. Moram reći da projekt treće osnovne škole financira se iz nacionalnog programa otpornosti i oporavka, znači 100% financiranje, odnosno neće biti baš 100%, jer jedna škola je negdje oko 19 miliona i 288 tisuća eura, 600 tisuća eura su nam odbili kao neprihvatljivi troškova koje ćemo mi morati platiti kao grad, ali smo evo rješenjem odluku financirali dobili da će nam biti financirano 18 miliona i 688 tisuća eura. Evo i nadam se da će radovi što prije početi, da što prije završimo školu i da se Virovitica pripremi za jednosmjenski rad. Lokacija na kojoj će se treća osnovna škola graditi trenutno je mjesto održavanja Virovitičkog buvljaka. On će se
zbog toga pretpostavljam morati izmjestiti gdje? Virovitički buljak će se izmjestiti na prostoru između hale Viro Expo i Vegeške, tamo one zgrade NK Virovitice, tamo na onom prostoru gdje je asfaltirano i tamo imamo dio još ono i nasutok, to je veliko parkiralište, a kad se napravi veliki parking koji se planira napraviti iza hale Viro Expo, s obzirom da planiramo nastaviti u izgradnji nogometnog stadiona, atletske staze, a ovoga, na tom dijelu planiramo i proširiti taj parking će biti na tom dijelu, znači uz halu Viro Expo, i očekujemo da će se kod nekakvih 2-3 tjedna, evo, još uvijek ćemo ga održavati ovdje dok sad uvjeti dozvoljavaju, on će se preseliti na novu lokaciju, tako da ljubitelji buvljaka neće ostati uskraćeni, a na novom prostoru i lokaciji imat će daleko više mjesta nego ovdje. Gradonačelniče, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Godišnje od njega u Hrvatskoj oboli više od 3,5 tisuće osoba, od čega je oko 60% muškaraca. Svaka osoba starija od 50 godina nosi 5% rizika da će od raka debelog crijeva oboljeti do 74. godine, te 2,5% da će od njega umrijeti. Ta je bolest u muškaraca odmah iza raka pluća i u žena iza raka dojke. I zbog toga već drugu godinu zaredom učenici Tehničke škole Virovitica, buduće medicinske sestre i tehničari, u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije, a u sklopu Nacionalnog preventivnog programa ranog otkrivanja raka debelog crijeva, jedini u Hrvatskoj provode projekt prevencijom do zdravlja u Virovitičko-podravskoj županiji. Nakon Suhopolja, sada obilaze sva kućanstva u općini Lukač, dijele testove i educiraju stanovništvo o toj opakoj bolesti i pritom možda nekome spase život. Dobro jutro, mi smo učenice iz medicinske škole Tehnička Virovitica. U sklopu smo programa za rano otkrivanje raka debelog crijeva. Pa im je Milanka, baš kao i većina drugih stanovnika općine Lukač, srdačno otvorila svoja vrata. Zajedno s razrednim kolegicama, Kristina obilazi i educira stanovništvo o drugom najčešćem obliku raka, kako u muškaraca, tako i u žena. Zapravo smo se iznenadili jer smo dobili puno pozitivnih reakcija i dosta smo se i raspričali s ljudima i čuli smo dosta njihovih životnih priča i nekak smo se povezali s tim našim samim programom i bilo nam je stvarno jako drago što smo se mi odazvali kao medicinska škola da obilazimo tak mjesta i educiramo same osobe. To je lijepo jako, tako po selu to je predivno. Ima ko ne može nikud, nemaš autobus, nemaš kako. Nek tak dođu, one idu od dvora do dvora, to je stvarno predivno. Učenici Virovitičke tehničke škole jedini u Hrvatskoj već drugu godinu za redom provode projekt prevencijom do zdravlja u Virovitičko-podravskoj županiji. Poručuju da je prevencija zaista pola zdravlja. Ljudi imaju pitanja, postavljaju, sve ih zanima, učenici su tu da im odgovore na sva pitanja. Ako učenici nešto ne znaju ili ne razumiju kako bi odgovorili, onda tu uskačemo mi mentori. Podržavam baš zbog odaziva, puno većeg odaziva na sam projekt i na sam taj otkrivanje raka. Jer stvarno dok mi osobno njima dođemo, mi smo podijelili sad 170 i nešto testova, to znači da i većina njih je odgovorila potvrdno da će čak i napraviti te testove. Test koji je, poručuju medicinski djelatnici, jednostavan, bezbolan i besplatan. Pacijenti kojima je ova vrsta karcinoma otkrivena u prvoj fazi, šanse za preživljavanje imaju od 90%, u usporedbi sa samo 10% kada se otkrije u četvrtoj fazi. Mnogi ljudi ignoriraju svoje simptome koje ću sad spomenuti jer su važni, znači pretjerana nadutost, dugo vremena konstipacija, znači nema stolice po par dana, krv u stolici, stolica kao ugljen boje, znači to je melena se zove, različiti plinovi i bolovi u lijevom ili desnom trbuhu. Kako se zbog anatomije kasno otkriva, od izuzetne je važnosti, ističe struka, reagirati pravovremeno. Postoje u tom testu, u tom pozivnom pismu, pristanak koji prvo ljudi potpišu i pošalju nama. I onda mi pošaljemo tim ljudima testove koji imaju 4 prozorčića. U ta 4 prozorčića se stavlja uzorak stolice, 3 uzastopne stolice ili 3 dana, zavisi ako neko ima proljevu, ne može se uzeti uzorak. Onda se oni, ostaje se 15 minuta na zraku, zatvore se, spakiraju i pošalju poštom i poštom dođu u naš laboratorij.
Kao partner na projektu, ovu preventivnu akciju već drugu godinu za redom podržava i Virovitičko-Podravska županija. Mi smo kao županija partner na ovom projektu gdje smo omogućili besplatan prijevoz i kao i ručak ovdje u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Baziju. Otkrivanje malignih bolesti na vrijeme izuzetno je bitno, važno radi nastavka liječenja. I stoga evo ja pozivam sve građane da se uključe u ovakve nacionalne preventivne programe i da na taj način očuvaju svoje zdravlje. Jer rak debelog crijeva bolest je koja se prevencijom može spriječiti, a na posljedku učinkovito i izlječiti. Zbog svog geografskog položaja i hidroloških karakteristika, područje Slavonije povremeno izloženo rizicima od poplava koje mogu imati značajne posljedice na stanovništvo i infrastrukturu. Kako bi se u tom slučaju reagiralo što brže i učinkovitije, ali i kako bi se uspostavila pravovaljana komunikacija i koordinacija na terenu, važno je provoditi terenske vježbe. Jedna takva održana je protekli vikend na rijeci Dravi kod Križnice i to u sklopu godišnjeg plana državnih vježbi za 2024. godinu, a u organizaciji Ravnateljstva civilne zaštite. Te se vježbe provode na području 5 županija, a osim na Križnici, na području Virovitičko-Podravske županije održane su i na jezerima Slanac i Javorica u Slatini. Pune ruke posla za sve službe civilne zaštite na slatinskom području. Uslijed jakog olujnog nevremena i djelomičnog popuštanja brane, pokrenuta je potraga traganja i spašavanja za nestalim osobama na tamošnjem jezeru Slanac. Na sreću, bila je to samo vježba. Od operativnih snaga sa područja županije sudjeluje znači javna vatrogasna postrojba Slatina sa otprilike 10 pripadnika, državna intervencijska postrojba sa 23 pripadnika, veći broj vozila, Zavod za hitnu medicinu, policijska postaja i Crveni križ. Izašli smo sa 11 vatrogasaca, 3 vozila, tu spada vatrogasni čamac i potražni tim sa psom. A osim njih, svoje obolu u traganju za nestalima dala i Hrvatska gorska služba spašavanja. 7 pripadnika podijeljenih u 2 potražna tima dali su sve od sebe kako bi potraga za nestalima imala sretan završetak. Jedan tim na vodi i jedna osoba koja rukovodi svim timovima. Naš zadatak je ovdje potraga i spašavanje na samom jezeru, odnosno na uvjetima poplave i nekako poplavljenog područja. Iako je ovo srećom bila terenska vježba, ovakvi su scenariji čulo se na slatinskom jezeru Slanac sve češći viđeni na našim područjima. Znamo da elementarne nepogode više nisu rijetkost. Sve više imamo tehničkih intervencija od pumpanja vode u ruševine, a požara je sve manje. Ove godine smo imali dosta potraga na samoj rijeci Dravi. Vidjeli ste i sami da je bilo dosta poplavljenih područja. Eto, imali smo poplavljeno područje u samoj Bosni, u susjednoj državi, gdje su naši timovi bili na terenu. I u zadnjih nekoliko godina, u zadnjih 3-4 godine su dosta česte i same potrage na vodama, a i akcije spašavanja unesrećenih na vodama. Unesrećenima je u vježbi pomoć pružilo i 10 pripadnika Crvenog križa grada Slatine. Naši zadaci u ovoj vježbi danas su zbrinjavati ozlijeđene na način da im dajemo hranu i piće, te također upisujemo svakog od unesrećenih kako bi znali o kome se radi. Posebna je pozornost usmjerena na nove moderne komunikacijske sustave koji su ključni za upravljanje i koordinaciju tijekom izvanrednih situacija. Pažnju je privuklo i nesvakidašnje zapovjedno komunikacijsko vozilo. Riječ je o zapovjednom komunikacijskom vozilu koje u biti služi za povezivanje komunikacijsko svih žurnih službi, njihovu koordinaciju i uporaba posebnog softvera za analizu vježbe, odnosno prikaz realnog stanja na terenu prema lokaciji, prema zapljenim koordinacijama i usmjeravanje snaga, odnosno koordinacije njihovog postupanja. Vježba je na posljedku uspješno provedena, a službe civilne zaštite dokazale su da im u slučaju nesreće možemo vjerovati. Thank you.
U 20 gradova i dvije općine diljem Hrvatske proteklog je vikenda održana volonterska akcija 72 sata bez kompromisa. Suhopolje već 7. godinu za redom sudjeluje u toj akciji kojoj je cilj promocija volonterstva, ali i pomoć ljudima u potrebi kao i poticanje mladih na proaktivnost i prepoznavanje potreba društva te podizanje svijesti o brizi za okoliš. Ove godine u akciji sudjelovalo 70 volontera koji su pomagali starijim osobama u Jugovom polju, Borovi i Suhopolju, a u radnim akcijama uređen je i okoliš dviju područnih osnovnih škola. Djeca, njihovi roditelji i učiteljica. Svi zajedno svoje slobodno vrijeme koriste za volontiranje. Priključili su se volonterskoj akciji 72 sata bez kompromisa i odlučili urediti igralište i okoliš područne osnovne škole u Borovi. Farbao sam teren, golove sam malo ribao od hrđe i mislim to. Pomažem njima i crtamo sad teren. Ovo je sad za graničar. I eto. Zbog čega ste danas došli tu? Pa da pomognemo da uredimo igralište za djecu od 1. do 4. razreda. Za ljepšu i uredniju školu izdvojili su subotnje prije podne, a većina ih je stekla novo iskustvo. Malo smo i okoliš uredili, okrečili mladice koje su izrasle iza gola. Svu mahovinu smo maknuli sa igrališta, obojali golove. Koš isto tako smo obnovili. Evo, crtamo i novo igralište za odbojku, tako da evo, slušamo ono što je najpotrebitije za ove naše mališane i kroz ovakve akcije, kažem, uz malo vremena, volje i truda i još manje materijala možemo jako puno toga napraviti. Projekt 72 sata bez kompromisa međunarodna je akcija koja se počela provoditi prije 30 godina u Njemačkoj. U Hrvatskoj volonteri u njoj sudjeluju već 11 godina i akcije održavaju u 20 gradova i dvije općine. Suhopolje sudjeluje već 7 godina. Ponosni smo na to što smo mi bili do sada jedina općina i što evo, pokazali smo veliko srce kroz ove volonterske akcije. Puno toga se napravilo i na uređenju javnih površina na području cijele općine. Pojavilo se jako puno volontera, što smo jako ugodno iznenađeni, preko 70, a sa nama voditeljima je čak 80. Akcije su bile sadnja drvoreda u Nazorovoj, pomoć umirovljenicima u Jugovom polju, u Borovi i u Suhopolju. Kroz projekt volonteri imaju priliku upoznavati se, družiti i razgovarati s mladima iz svoje lokalne zajednice s kojima možda do sada nisu imali takvu priliku. Uz to pomažu starijim osobama. Treba pomoći onima koji, na primjer, ne mogu, nemaju vremena i ako ja mogu, eto, pomognem. Isti motiv vodi i srednjoškolca Matka, koji se ove godine prvi put priključio akciji i s ostalim volonterima bojao ogradu područne osnovne škole u Pčeliću. Da pomognemo drugim ljudima koji, na primjer, možda nemaju vremena sad da ofarbaju ovo, da imaju lijepu školu djece kad dođu, to je to. Uče se solidarnosti, pomoći, davanje svojeg vremena slobodnog osobama kojima je to potrebno i razvijaju pozitivan duh i stav prema starijim osobama, nemoćnima, kada će možda danas sutra tako i oni trebati pomoć. Volonteri su među ostalim u suradnji sa Županijskim društvom Crvenog križa prikupljali i donacije za potrebite. Akciju u općini Suhopolje svake godine logistički odrađuje udruga Kreda uz pomoć općine i općinskog savjeta mladih te tamošnje osnovne škole. Seoske su žene čuvarice budućnosti našeg planeta i ključne za održivost ruralnih područja. Da zbog toga zaslužuju puno veću podršku i priznanje za svoj rad, članice udruge SOS iz Virovitice ukazale su svim građanima u Slatini povodom obilježavanja Međunarodnog dana seoskih žena iz ruralnih područja. Svojim znanjima i kreativnim potencijalima predstavljaju snagu na kojoj se može temeljiti ruralni razvoj cjelokupne zajednice u kojoj se, nažalost, nerijetko susreću sa diskriminacijom, neravnopravnošću spolova, ali i većim rizikom od nasilja, nižom obrazovanošću i težom mogućnošću zaposlenja.
zarađuju manje, napreduju teže. Jesu li žene ravnopravne ili je to tek slovo na papiru, pitali su se danas Slatinčani na javnoj akciji održanoj povodom Međunarodnog dana žena iz ruralnih područja. Gledajući današnje vrijeme, mislim da su puno ravnopravnije nego što su bile prije 30-ak, 40-ak, 50-ak godina. Zakon im danas omogućuje da svoja prava i zaštite i da pokažu svoja prava u pravom smislu. Treba se promovirati i poticati, nije to još uvijek sve. Da bolje je nek prije, ali trebalo bi biti još bolje. Da je bolje nego prije, slažu se i iz udruge SOS Virovitica. Međutim, upozoravaju da mjesta za napredak još uvijek itekako ima. Ja evo apeliram samo na mlade žene da im kažem da prava koja danas imaju nisu bila nekada. Nekada žene nisu imale pravo na obrazovanje, nekada žene nisu imale pravo da nose hlače. Još uvijek se borimo sa istim plaćama. Obrazovanije smo danas od muškaraca, zarađujemo manje. Pomak je napravljen u smislu formativnom, kako da kažem, zakonski, sa taj dio je bolje posložen. Unatoč zakonima i teoriji, praksa je ipak nešto drugačija. Žene, a ponajviše one koje dolaze iz ruralnih područja, za svoj su rad nerijetko potplaćene. Ujedno se bore i sa očekivanjima ruralne zajednice koja su zasnovana na tradicionalnim rodnim ulogama i patrijarhalnim stavovima. Nije to cijenjeno, to je posao od 24 sata na dan. Mi muškarci trebamo biti zahvalni na ženama koje to stvarno uspiju i odrade i svaka im čast na tome. Žene još nisu na puno rukovodećih mjesta radni, najviše su domaćice, trebale bi i u politici više aktivirati se, svud bi trebalo biti više žena, vrijedne su žene. Tek 29% žena u Hrvatskoj nositeljice su poljoprivrednih gospodarstava, a većina njih starija je od 65 godina. Žene iz ruralnih područja često su na različite načine isključene iz donošenja odluka koje se tiču njihovih zajednica, što pak dodatno otežava njihov položaj. Inače u svijetu, kažu, žene imaju samo 1% imovine, pa se to preslikava onda i na sve druge zemlje. Isto tako, teže im je dostupna zdravstvena zaštita, loša je prometna povezanost, to puno čini da kvaliteta života nije baš na zavidnoj razini. Na kvalitetu života žena iz ruralnih područja ističe može utjecati svaki pojedinac. Promjena svijesti je nešto najteže što se događa i treba proći puno vremena. Svatko od nas može u svom okruženju naravno dati doprinos. Prvi osnovni nekakav doprinos to je da se uvažavamo, da smo tolerantni, da uvažavamo potrebe drugih i da ne koristimo poziciju moći. Javnu akciju financijski su podržali Hrvatski duhani kroz projekt Ravnopravno je ispravno. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja i ove kronike Virovitičko-podravske županije. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav!